Dobar večer, poštovani gledatelji, na početku još jedne Otvorene TV. Kao što sam rekla, naš je večerašnji gost gospodin Domagoj Margetić. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobar večer, hvala lijepo. Prije nego započnemo razgovor, postavit ću vama, poštovani gledatelji, referendumsko pitanje. Večeras ono glasi, mislite li da će afera Hipo završiti na sudu? Vidjet ćete za malo i brojeve telefona na koje možete odgovarati na naše referendumsko pitanje. Isto tako, ukoliko imate pitanje za našeg večerašnjeg gosta, možete nazvati broj 06087878787. Prije nego počnemo razgovarati o najavljenoj temi, bih vas zamolila samo ukratko da se predstavite našim gledateljima koji vas možda ne poznaju. Dakle, vi ste novinar koji se bavi analizama gospodarskog kriminala u Hrvatskoj, privatizacijskog pretvorbenog kriminalitetom vezanim za suzbijanje pranja novca, analizama međunarodnog terorizma, pojavama međunarodnog terorizma na Balkanu, organiziranog kriminala na Balkanu. Javnosti ste ovdje u Hrvatskoj postali poznati objavljivanjem onih transkripata sa svjedočenjem predsjednika Mesića. O tome ćemo nešto kasnije u emisiji, ali čisto da podsjetimo vas, poštovani gledatelji. Dakle, kao što sam rekla u uvodu, afera Hipo. Vi ste na svom portalu, na svom blogu počeli pisati o aferi Hipo koja je u srpnju ove godine nakon ostavke tadašnjeg još premijera Ive Sanadera postala ponovno aktualna. U saboru na sjednici antikorupcijskog vijeća SDP-ova saborska zastupnica Ingrid Antičević-Marinović je rekla da je nesuradnja sa austrijskim istražiteljima oko pranja 710 milijuna eura u Hrvatskoj, zašto se navodno okrivljuje Hipo banka, odgovorna za gubitak potpore dosadašnjih savjetnika Hrvatske u pristupnim pregovorima, dakle Austrije i Njemačke. Na taj način ona skrenula pažnju na ono što ste vi pisali na svom portalu i na kraju krajeva na teorije o razlozima ostavke bivšeg premijera. Možete li nas ukratko upoznati sa tom situacijom, dakle o čemu je riječ, pa ćemo onda krenuti malo u razrađivanje cijelog slučaja? Gledajte, problem je da kako počeo negdje 2004. godine, kada su austrijske vlasti prvi put počele ozbiljnije sumnjati u zakonitost poslovanja Hipo banke, posebno u zakonitost poslovanja Hipo banke na području Republike Hrvatske, vezano za Hipo banku Zagreb i Slavonsku banku DD Osijek. Prve analize austrijskih istražitelja su već pokazale da je u tim nezakonitostima u radu Hipo banke u Hrvatskoj sudjelovalo nekoliko visoko pozicioniranih dužnosnika Republike Hrvatske na čelu sa sada već bivšim premijerom Ivom Sanaderom, međutim i sa nekoliko bivših drugih dužnosnika poput Ivića Pašalića i Branimira Glavaša. Oni su tada tražili da i hrvatska istražna tijela se pozabave istragom o poslovanju Hipo banke u Hrvatskoj, dakle da istraže poslovanje Hipo banke Zagreb i Slavonske banke DD Osijek. Sanaderova vlada je to uporno izbjegavala. Iako je Ministarstvo financija potpuno neovisno o vladi, točnije Devizni inspektorat Ministarstva financija Republike Hrvatske, proveo čak dvije istrage u Hipo banci Zagreb i Slavonskoj banci Osijek i otkrio pranje novca preko tajnih računa u Hipo banci Klagenfurt. Međutim, te dvije istrage, postoje dva nalaza Deviznog inspektorata, po nalogu ministra Šukera i tadašnjeg premijera Hebranga, ti dokumenti ministarstva financija, ispričavam se, premijera Sanadera, ti dokumenti ministarstva financija su uništeni. Uništavala ih je tadašnja šefica deviznog inspektorata, gospođa Slavica Pezer-Blečić, koja je objasnila da to čini po izravnom nalogu ministra Šukera. Kako vi to pouzdano znate? Ja imam svoje izvore u Ministarstvu financija koji su mi, osim što su mi davali informacije o aktivnostima ministra i gospođe Blečić vezano za aferu Hipo, osigurali i svu dokumentaciju uništenog dosjea Hipo. Dakle, postoji najmanje još jedna kopija. Dakle, dokumentacija, ja sam je ponio čisto da ljudi steknu dojam koliko je to dokumentata. Dokumentacija sadrži, osim dva nalaza Deviznog inspektorata o pranju novca preko Hipo banke, sadrži sve tajne račune preko kojih je pran novac u Hipo banci Zagreb, Hipo Alpe Adria International Klagenfurt, Slavonskoj banci DD Osijek i nekoliko inozemnih banaka, između ostalih i Bayerische Landesbank u Minhenu. Sadrži šifre tih transakcija, brojeve računa, iznose transakcija, tko je obavljao transakcije, tko je izdavao naloge za transakcije i na koncu sadrži kompletnu tehnologiju i put novca koji se prao, put opljačkanog novca koji se prao preko Hipo banke Klagenfurt, Hipo banke Zagreb i Slavonske banke
Osijek. Dobro, jeste li vi ovu dokumentaciju kad predali nadležnim državnim institucijama od državnog odvjetništva, USKOK-a, policije? Kada sam u veljači 2008. završio dobar dio mojeg istraživanja o pranju novca preko Hypo banke, ja sam, ako se ne varam, krajem veljače 2008. godine svu ovu dokumentaciju na dva CD-a dostavio kompletno skeniranu glavnom državnom odvjetniku Mladenu Bajiću i šefu USKOK-a Dinku Cvitanu. I što se događalo? Oni i danas tvrde, vidjeli smo, ljetos je glavni državni odvjetnik Mladen Bajić pred Nacionalnim antikorupcijskim vijećem u Hrvatskom saboru tvrdio da državno odvjetništvo po ovoj dokumentaciji vodi istragu, da istragu vodi Županijsko državno odvjetništvo u Osijeku i da oni ne trpaju tu aferu pod tepih. Ja moram priznati da meni to baš i ne izgleda tako. Prvo, vrlo ozbiljno, vrlo neozbiljno izgleda da ovakvu aferu, gdje se doista radi o stotinama milijuna eura opranog novca koji je prethodno opljačkan iz Hrvatske. Dakle, koliko je to točno? Molim? Koliko je to točno? Ovaj iznos. Da. Vrlo precizno, dakle, mogu vam točno reći, preko Slavonske banke, Hypo banka je oprala 301 milijun eura. Preko Hypo banke Zagreb se radi o iznosu od 11 milijarda kuna. Preko novca, preko dugoročnih deviznih depozita je oprano 2 milijarde 792 milijuna 440 tisuća kuna. Preko fiktivnih kredita oprano 2 milijarde 24 milijuna 607 tisuća kuna. Kroz dopunski kapital Hypo banke Zagreb oprano preko 200 milijuna eura. Preko Hypo leasinga Croatien oprano 292 milijuna 150 tisuća eura. Preko Hypo Consultants 10 milijuna 250 tisuća eura. I preko tajnih deviznih računa Hypo banke kod BLB Bayerische Landesbank München, Union Bank Switzerland oprano je preko 500 milijuna eura. Dakle, ovo su konkretni iznosi koje sadrži dokumentacija, koja sadrži ovaj takozvani, on je u Ministarstvu financija radno zvan, tajni dosije Hypo. Dakle, i tvrdite tu dokumentaciju ima DORH, oni kažu da poduzimaju istragu. Oni su pred antikorupcijskim vijećem izjavili da po tom pitanju istražuju i da ne trpaju pod tepih. Vi ste bili poslali i pitanja ravnateljstvu policije. Pitanja je li policija nakon obavijesnih razgovora u kolovozu i rujnu 2008. nastavila istragu o kriminalu i pranju novca u Hypo Alpe Adria banci DD Zagreb, Slavonskoj banci DD Osijek te Privrednoj banci Zagreb. Zatim, jesu li krim policije u istrazi dostupni tajni dokumenti Ministarstva financija? Do koje faze došla istraga koju je provodila krim policija PU Zagrebačkog kriminalu i pranju novca u Hypo Slavonskoj i Privrednoj banci Zagreb, obzirom da od prvih obavijesnih razgovora proteklo skoro godinu dana, te je li policija provjerila tajne ugovore premijera Sanadera o depozitima u Hypo Alpe Adria banci Klagenfurt, na kojima je više od godinu dana protuzakonito raspolagao sredstvima državnog proračuna 1995. godine. Odgovoreno vam je iz ravnateljstva da ova pitanja postavite državnom odvjetništvu. Jeste li onda išli na odvjetništvo, što vam je tamo odgovoreno? Dakle, državno odvjetništvo, ne znam iz kojeg razloga glasnogovornica državnog odvjetništva ne odgovara na moja pitanja. Ja jedino imam jedan izravni odgovor glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića da oni po toj dokumentaciji istražuju. Međutim, očito nedovoljno. Pazite, ja sam u veljači, dakle, kao što sam rekao, 2008. godine predao glavnom državnom odvjetniku Mladenu Bajiću sav ovaj dosije Hypo. Dobro. U rujnu 2008. godine mene kriminalistička policija u Zagrebu zove na obavijesni razgovor. Nisu mi naveli niti zbog čega me zovu, niti što da ponesem, ništa. Samo sam bio pozvan kod Bože Guve, načelnika sektora kriminalističke policije, Policijske uprave Zagrebačke. Kada smo došli, moj odvjetnik i ja, kod gospodina Guve, on nam je priopćio da će o temi razgovora s nama razgovarati njegovi kolege, a da evo on nas je dočekao samo da se upoznamo, da nas vidi i da nas dočeka. Nakon toga došli su njegovi kolege, dvoje krim službenika, s kojima smo otišli u prostoriju u kojoj smo obavljali obavijesni razgovor, i tek tamo smo vidjeli da se radi o pitanju u vezi dosjea Hypo, dakle o pitanjima u vezi afere Hypo banke. Ja sam 3,5 sata tim dvoma krim službenicima Policijske uprave Zagrebačke objašnjavao put transakcija, put novca, način na koji je novac pran preko Hypo banke Zagreb i Slavonske banke DD Osijek. Međutim, naravno, obzirom da nisam znao razlog mog dolaska, nisam imao sa sobom dokumentaciju. Oni su me zatražili da sljedeći tjedan donesem dokumente, na što sam ja rekao da me to malo čudi, obzirom da DORH već ima dokumente.
Dakle, čudila me ta nekoordinacija kriminalističke policije i državnog odvjetništva, jer je bilo očito da ovi krim službenici nemaju nikakve veze niti pojma o istrazi koju navodno provodi državno odvjetništvo. Usprkos tome, mi smo tjedan nakon toga, dakle to je početak rujna prošle godine, dostavili kriminalističkoj policiji u Heinzlovoj ove sve dokumente jednako tako snimljene na CD-ima. Da bi nas oni dočekali u hodniku zgrade u Heinzlovoj i krim službenik je rekao dajte mi to ovdje. To je malo neobična procedura, međutim ja sam počeo vaditi dokumentaciju i objašnjavati mu što je, koji se ugovori odnose na Ivu Sanadera, na tajne račune, na tajne depozite kojima je Sanader raspolagao kod Hypo banke, Klagenfurt i tako dalje. Na što je on reagirao, pazite, pred svjedocima, pred mojim odvjetnikom. Joj, to su opasna imena, odite ipak idemo u kancelariju. Mi smo im predali dokumente, policija je odbila potpisati zapisnik koju smo mi dokumentaciju predali kriminalističkoj policiji. I mi smo tek naknadno, kada smo se vratili sa uručenja te dokumentacije, uputili tadašnjem ravnatelju policije Marijanu Benku i glavnom državnom odvjetniku Mladenu Bajiću popis sve dokumentacije koju smo tada ostavili policiji. Od tada do danas mene istražna tijela nikada više nisu pozvala da sa mnom razgovaraju, da im dam dopunjenu dokumentaciju. Ja sam u međuvremenu došao do nekoliko drugih ključnih dokumenata. Kakvih? Primjerice do ugovora koji dokazuju da Hypo banka, Klagenfurt, kupnju dionice, dakle dionice Slavonske banke, D.D. Osijek nije platila doslovno niti jedne lipe. Dakle, došao sam do svih tih ugovora, upoznao sam nadležne institucije da imam te ugovore, ali sam ovaj put zatražio da me se službeno pozove da te dokumente uručim, da opet ne bi ispalo da oni dokumente nemaju i da se neko godinu, još sljedećih godinu dana pravi lud i nema nikakvu obvezu po tim dokumentima istraživati. Nitko me nije pozvao. Dakle, nitko me nije pozvao. Ja sam u međuvremenu te dokumente i objavio. Objavio moje istraživanje o načinu kako je Hypo banka kupila Slavonsku banku D.D. Osijek. Obzirom da je u međuvremenu država morala platiti skoro 40 milijuna eura odštete Hypo banci zbog navodno lažno prikazanih podataka. A da istovremeno su postojali dokumenti u Ministarstvu financija da Hypo banka Klagenfurt realno nije platila ništa za dionice Slavonske banke. Recite mi taj tajni dosije. Bili ste spomenuli gospodina Hebera. Napisali ste na svom portalu da je i on znao za taj dosije. Mislim, to su ozbiljne stvari i ozbiljne optužbe. Imate li vi konkretnih dokaza o tome da je zaista gospodin Hebrang, mislim, u 2004. da ste napisali da je doznao za to? U proljeće 2004. obzirom da sam ja uvijek pisao ovim temama, Hebrang je mene pozvao u svoj kabinet, tada je bio potpredsjednik vlade za gospodarstvo. Pozvao svoj kabinet da mu predstavim dokumente i dokaze o onom o čem sam pisao. I ja sam mu tada odnio svu dokumentaciju koju sam tada imao o pranju novca i izvlačenju novca preko tajnih računa u Hypo banci. Dakle, naš sastanak se održao u njegovom kabinetu u Banskim dvorima. To je negdje kraj proljeća 2004. godine, njihova prva godina, ajde recimo i prvo polugodište mandata. I ja sam mu tada dao kompletne kopije dokumentacije. Nakon toga su ti isti dokumenti završili i kod Ivana Šukera. Da bi mi nakon toga Hebrang rekao da je Hypo banka prevelika stvar, da niko neće u to dirati i da se u to ne ide. Nakon što je saznao da ja planiram objaviti taj dosije, da nastavljam moje istraživanje i nastavljam objavu te priče, Andrija Hebrang mi je, dakle u vrijeme kad smo bili susjedi u Hebrangovoj ulici, u Bauerovoj ulici u Zagrebu, ispričavam se, jednom prilikom rekao nastavim li objavljivati aferu Hypo da će me oni, kogo to bio, zgaziti kod crva. Kako ste vi shvatili to oni i kako ste postupili? Pa ja sam tada smatrao da iza te Hebrangove oni se kriju on, Sanader, Šuker i ta ekipa koja je imala vitalni interes da prikrije aferu Hypo. Ja sam tada o toj prijetnji obavijestio tadašnjeg predsjednika Helsinškog odbora za ljudska prava, profesora Žarka Puhovskog, i nakon toga sam tu istu prijetnju prijavio u nazočnosti mojeg odvjetnika policiji u Zagrebu. Više od toga ja nisam mogao poduzeti. I objavio naravno njegovu prijetnju da mi je čovjek prijetio zbog same činjenice da se ja bavim istraživanjem afere Hypo i da o njoj pišem. Možete li nam objasniti prema svojim saznanjima tehnologiju pranja novca? Kako se to događalo? Na koji način je to sve skupo? Pazite, cijela priča, dakle, počinje početkom 90-ih godina, kada dio političke elite u Zagrebu
donosi odluku da će se dio sredstava, financijskih sredstava koja su prikupljana što za oružje, što za izgradnju države, što za obnovu države, dakle razni oblici donacija, ali i proračunska sredstva, dakle i dio proračunskih sredstava, da će se slijevati na tajne račune u inozemstvu. Tada je izabrana Hypo banka, se nije tada tako zvala, ali tada je izabrana Hypo banka kao jedno od odredišta toga novca. Međutim, kako se novac s godinama akumulirao na tim računima tajnim u Klagenfurtu, s vremenom je trebalo odlučiti što s tim novcem. Trebalo mu je pronaći nekakvu suvislu namjenu i tada oni razrađuju ono što sam ja nazvao povjereničkim sustavom. Dakle, tajnim računima upravljaju povjerenici koji su privatne fizičke osobe, koji potpisuju punomoći Hypo banci Klagenfurt za raspolaganje tim novcem. Dakle, za reinvestiranje novca sa tih tajnih računa. I tu kreće pranje tog novca. Dakle, Hypo banka taj novac koristi kao vlastita sredstva, plasira ih kroz kredite, čak uglavnom u balkanske zemlje, dakle, na područje Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, kroz kredite, kroz investicijske projekte, kroz vlastite investicije, dakle i tim novcem su polagani devizni depoziti kod Hypo banke Zagreb, kod Slavonske banke d.d. Osijek, međutim i davani krediti gospodarstvu, da bi se taj novac u tom dakle, realno fiktivnom investicijskom krugu oprao, vratio kao čist novac na treće tajne račune i koje tada, i taj novac je tada sa tih trećih tajnih računa Hypo banka transferirala na račune dalje u treće zemlje koje bi odredio povjerenik koji je raspolagao određenim sredstvima. Imamo samo još jedno pitanje našeg gledatelja ili gledateljice prije nego nastavimo. Dobro vam večer. Dobro večer. Pozdrav cijenjenoj voditeljici, njenom cijenjenom gostu, pri telefonu Željko Martić, diplomirani pravnik Poštovanje. Iz Zagreba. Izvolite. Svjedoci smo niza afera, pronevjera, korupcije i ostalih kaznenih djela u našoj državi, a da nitko od glavnih krivaca za taj kriminal nije bio procesuiran. Naravno, notorna je činjenica da vladajuća stranka, bez obzira koja to stranka bila, drži sve poluge vlasti od potrebne većine u Saboru pa do sebi podobnih osoba u institucijama koje kompetentno odlučuju u takvim slučajevima i prema tome mogu ih uspješno zataškati. Zbog takve situacije pojedinci koji su u tim aferama stekli velike materijalne dobiti svojim kriminalnim radnjama osjećali su se sigurni i zaštićeni, a taj lanac kriminalnih djelatnosti vodio je i do vrha vlasti. Tek u zadnje vrijeme aktivnostima USKOK-a i državnog odvjetništva stvari su krenule na bolje. Zanima me mišljenje vašeg cijenjenog gosta i hvala na pažnji. Hvala lijepa i vama na vašem komentaru. Dakle, sasvim je, gospodin je dobro primijetio, afera Hypo, zašto ja kažem da je to jedna od ključnih tranzicijskih afera? Jer vodi do samog vrha političke elite koja je upravljala i upravlja ovom zemljom. Dakle, da razjasnimo tko su glavni akteri afere Hypo. Ivo Sanader, Ivić Pašalić, postao je s vremenom Ivan Šuker, Slavko Linić, Mato Crkvenac, Branimir Glavaš, Vladimir Zagorec. Dakle, to su oni imate koji su bili... Imate konkretne dokaze za ta imena da, ili... Da, konkretne dokaze. Konkretne račune kojima su ti ljudi raspolagali. Konkretne operacije u Hypo banci kojima su ti ljudi rukovodili. Pazite, Ivo Sanader je godinama bio... Hypo banka je u Hrvatsku ušla na jedan specifičan, od početka na mafijaški način. Na jedan podzemni način. Ona je ušla u Hrvatsku... Ne svojom izravnom investicijom pa osnovala banku ili kupila neku banku, investirala u financijsku kuću. Ne. Ona je ušla u Hrvatsku na način da je imenovala grupu povjerenika koji su se tada na čelu nalazili Ivić Pašalić, Ivo Sanader i Mate Granić. Preko te grupe povjerenika su razvili mrežu nižih povjerenika preko kojih su tražili partnere, navodne partnere,
za kreditne investicije u Hrvatskoj, preko kojih su prali novac. I onda su privatno preko te grupe ljudi odobravali kredite privatnim investitorima na području Hrvatske i potpisivali s njima ugovore u Klagenfurtu gdje im je isplaćivan većinom novac u gotovini. Dakle, od početka se radilo o jednom mafijaškom sistemu ulaska u hrvatsko gospodarstvo. Dakle, za sve te stvari imate dokaze koje ima i državno odvjetništvo? Apsolutno. Sve do zadnjeg dokumenta. Do tajnih računa kojima je raspolagao Ivo Sanader. Bili ste spomenuli, dakle evo i sada, bivšega premijera Sanadera, Ivića Pašalića, Branimira Glavaša. Kako objasniti činjenicu da su u aferu Hipo umješani, po vama, kako kažete, inače ljuti politički protivnici? Da, to je ono što je najzanimljivije. Da su današnji ljuti politički protivnici, ali prije svega usporedimo njih trojicu, Ivić Pašalić, Ivo Sanader i Branimir Glavaš, u aferi Hipo zapravo suradnici, partneri, zajednički sudionici te afere. Zapravo očito je da njihov kasniji sukob, do kojeg je došlo krajem 90. godina, dolazi na dnevni red u sklopu njihovog međusobnog obračuna za taj tranzicijski financijski plijen. Jer očito, pazite, ako su zajedno raspolagali 10 godina ili 9 godina tajnim računima u Klagenfurtu, u kojima je Ivo Sanader jednim parafom mogao raspolagati sa primjerice 100 milijuna šilinga, naravno da je nakon Tuđmanove smrti ti tajni računi u Klagenfurtu su postali jedan od najzanimljivijih tranzicijskih plijenova te političke elite tadašnjeg HDZ-a. Taj novac je jednako trebao i Sanaderu, i Pašaliću, i Glavašu. Očito da je njihov sukob zapravo elementarno ono što danas možemo procjenjivati bio oko tog plijena, oko novca. I vi mislite da je jedan od razloga ili glavni razlog odlaska bivšega premijera sa funkcije premijera Republike Hrvatske ova afera? Apsolutno. Afera Hipo je otišla predaleko još u proljeće 2007. godine. Kako? Tada austrijsko tužiteljstvo, dakle pada austrijski ministar financija. Austrijski ministar financija pada isključivo zbog afere Hipo, zbog krivotvorenja bilanci, prikazivanja lažnih poslovnih podataka Hipo banke Klagenfurt. Smatralo se da je ministarstvo financija moralo imati uvida u poslovanje Hipo banke Klagenfurt. I kada je otkrivena afera Hipo, kada je otkriveno da je zapravo pranje novca Hipo banke Klagenfurt preko njezinih poslovnih jedinica u Hrvatskoj prikrivano krivotvorenjem bilančnih podataka u Austriji, austrijski parlament, prvo austrijsko tužiteljstvo, pokrajinsko tužiteljstvo u Klagenfurtu, pokreće istragu protiv Wolfganga Kulterera i Günthera Stridingera. Oni su i danas pod optužnicama pokrajinskog tužiteljstva u Klagenfurtu. Međutim, potaknut razmjerima, međunarodnim razmjerima zapravo pranja novca u Hipo banci, austrijski parlament 2007. godine u proljeće donosi odluku da osniva specijalni komitet koji će istražiti poslovanje Hipo banke na Balkanu i koji će istražiti pranje novca preko tajnih računa u Hipo banci. I austrijski parlament kreće u istragu, u sklopu te istrage između ostalih sasluša Vladimir Zagorec i neki drugi ljudi koji su poslovali sa Hipo bankom što u Hrvatskoj, što u Klagenfurtu. I u toj istrazi zapravo se prvi put pojavljuju podaci o umješanosti hrvatskog premijera u aferu Hipo, u pranje novca preko Hipo banke. Naprosto to se nije moglo izbjeći. Znate, previše je tragova, previše je dokumenata. Na previše dokumenata Ivo Sanader ili spomenut, ili potpisan, ili je bio punomoćnik na previše računa tajnih. I jednostavno njegovo ime se spomenulo. Nastavit ćemo samo da čujemo pitanje gledatelja. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, izvolite. Pozdrav vama i gostu. Pa to je nevjerovatno, svaki dan izađe na površinu afera. Sad čujemo s Hipo bankom i što je najtragičnije i što je najkompliciranije, to su sve vrsna politička imena. Sanader, i da sad ne nabrajam, taksativno je nabrajao gospodin. Ja lično, a vjerujem da 80% stanovnika Hrvatske ne vjeruje u procesuiranje, jer su to previše poznata politička imena
koja sada i in futuro drmaće Hrvatskom. Hvala. Hvala lijepo i vama na komentaru. Gospodine Margetiću. Gospođa je sve rekla. Ja moram priznati da sam i ja skeptičan prema procesuiranju koje provodi državno odvjetništvo. Idemo dalje nastaviti priču. Dakle, bila sam vas pitala zašto smatrate da je afera Hipo glavni razlog ostavke premijera. I nakon što je austrijski parlament utvrdio neizbježnu umješanost premijera Sanadera u aferu Hipo, oni su ipak zatražili od Hrvatske dostavu dokumentacije koju je u dvije istrage otkrilo Ministarstvo financija Republike Hrvatske. Dakle, tražili su dva zapisnika iz dvije istrage koje je zaključio devizni inspektorat Ministarstva financija Republike Hrvatske. Austrijanci su savršeno dobro znali da ti dokumenti postoje. Tražili su od ministra Šukera i tražili su od premijera Sanadera da se ti dokumenti dostave austrijskim istražnim tijelima. I Šuker i Sanader tvrdili su, Šuker je čak do nedavno tvrdio, da ti dokumenti uopće ne postoje i da devizni inspektorat nikada nije vodio istragu niti u Hypo banci Zagreb, niti u Slavonskoj banci D.D. Osijek, što je bila notorna laž. Dakle, vi sve te dokumente imate? Ja sve te dokumente imam, sve te zapisnike. Oni možda jesu uništeni u Ministarstvu financija, međutim, na njima postoje potpisi, na njima postoje djelovodni brojevi, brojevi pod kojima su vođeni u arhivi Ministarstva financija. I ministar Šuker će imati problema, nađemo li se zajedno na sudu, ja kao svjedok, on u ne znam kojoj funkciji, imati će problema dokazati bilo što suprotno ovim mojim tvrdnjama. Dakle, vi imate čvrste materijalne dokaze. Apsolutno. Bili ste počeli pričati o tome da je afera Hipo krunska afera tranzicijskog kriminala u Hrvatskoj. Zbog čega? Pa ona zapravo dokazuje kako je krimogeni dio vlasti u Hrvatskoj funkcionirao. Pazite, afera Hipo zajedno povezuje, primjerice, duhanski kriminal u Hrvatskoj, kriminalno podzemlje, pranje novca za europsko kriminalno podzemlje preko, primjerice, građevinskog biznisa u Hrvatskoj. Povezuje jednako neke kriminalne klanove iz Europe, primjerice iz Hamburga, i vrh političke vlasti u Hrvatskoj. Dakle, ono što nama dokazuju dokumenti iz afere Hipo je rijetko gdje možete u korupcijskim aferama dokazati vezu vlasti sa onim zadnjim kriminalcem koji je pripadnik nekog kriminalnog klana na ulici koji dila drogu. Afera Hipo dokazuje te sprege. Dakle, dokumentacija afere Hipo uz strogo povjerljivo obavještajno izvješće o aferi Hipo, koje je sačinjeno 2007. godine, dokazuje spregu vlasti, organiziranog kriminala, bankarske mafije, međunarodnog pranja novca, europskih kriminalnih organizacija i sve to zajedno sa tajnim računima u Hypo banci. Pitaću vas još jednu stvar prije reklama. Na svojem blogu pišete da Hrvatskom vlada zločinačka organizacija i da državom upravlja kriminalno podzemlje. Dakle, da napisati tako nešto, zaista morate imati jake dokaze. Još jednom vas pitam, imate li to sve? Apsolutno. Ja sam moj komentar na portalu necenzurirano.com koji ste spomenuli da Hrvatskom vlada zločinačka organizacija spreman braniti na svakom sudu, uključujući hrvatske sudove kakvi god da jesu. Naprosto, ja sam, ako ste primijetili, to je velika jedna analiza u kojoj ja argumentiram da je hrvatska vlast danas tako strukturirana i funkcionira na takav način da po svim obilježjima predstavlja zločinačku organizaciju. Afera Hipo je samo jedan mali dio te priče. Večerašnji gost Otvorene TV, novinar gospodin Domagoj Margetić. Vas pitamo, mislite li da će afera Hipo završiti na sudu? Vi ste izrazili jednu zabrinutost, rekli da mislite da se neće procesuirati ove stvari. Nismo rekli koji su bili iznosi na pojedinim računima koje vi spominjete. Pa recimo, evo, u jednom trenutku Ivo Sanader raspolaže tajnim računom u Hipo banci, tajni račun broj 1141899. I u tom trenutku Ivo Sanader na tom računu raspolaže sa 139 milijuna 300 tisuća austrijskih šilinga. To je samo jedan od takvih dokumenata da možda i zbog buduće istrage ne iznosimo sve dokumente. Dobro. Međutim, ti su se iznosi i punomoćnici i vlasnici pojedinih računa mijenjali. Dakle, u tom trenutku, recimo, Pašalić raspolaže sa jednim tajnim računom u vrijednosti od gotovo 37 milijuna eura. Međutim,
već nakon desetak dana vidite da Pašalić raspolaže drugim računom, a da je punomoć za ovaj raniji račun prepustio nekom drugom čovjeku. Dakle, i sama činjenica da su oni te punomoći na ovolike milijune mijenjali, potpisivali jedan drugom, govori da se radilo o organizaciji koja je zajedno funkcionirala i zajedno donosila odluke što će i kako prati taj novac. Jer da nije, onda kako bi Sanader potpisao Pašaliću punomoć na neki od navodno svojih računa ili obrnuto? Imamo još jedan poziv, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospođo. Želim čestitati prije svega gospodinu Margetiću na hrabrosti, jer zaista za ovo što je on napisao na svom portalu koji ja redovito čitam, treba stvarno, stvarno puno hrabrosti i ja mu želim svaku sreću i svako dobro i nadam se da neće se provesti kao naši novinari neki koje su pretukli i tako to sve skupa. Međutim, gledajte, ne znam i bojim se, naime, hoće li se procesuirati takvi slučajevi. Bojim se da je zaista korupcija i taj kriminal ušao preduboko i previsoko u naše sfere vlasti i mene je zaista strah da ti ljudi koji su stvarno pojeli naše novce, ali definitivno su ih pojeli jer i Hrvatsku osiromašili i ogolili, mislim da nikad neće stati pred lice pravde. Što mislite o tome, gospodine Margetiću? Hvala vam lijepo, gospođo, na pitanju. Komentirali smo već u nekoliko navrata. Da, ja zahvaljujem gospođi na podršci. Nažalost, evo, ja sam skeptičan. Godinu i pol državno odvjetništvo nešto navodno istražuje. Povjerili su to lokalnom županijskom državnom odvjetništvu u Osijeku. Dakle, jedan od najvećih korupcijskih i slučajeva pranja novca. Umjesto da pokaže Mladen Bajić Europi da je spreman za jedan ovakav mega slučaj pranja novca, da ga je spreman istražiti i procesuirati, on ga prepušta županijskom državnom odvjetništvu Osijek. Pa nedavno su nas iz Europe ponovno bili upozorili da ne ispunjavamo, dakle, sve uvjete za pristupanje Europskoj uniji, dakle, sve kriterije koje su vezane u suzbijanje pranja novca. Apsolutno. Hrvatska u ovom trenutku ne ispunjava niti jedan od nametnutih kriterija FATF 40, takozvanih, koji se odnose na suzbijanje pranja novca. Zbog toga je, recimo, i to je hrvatska vlada prešutila. U ožujku ove godine Manival odbor Vijeća Europe, zadužen za praćenje suzbijanja pranja novca i zadužen za primjenu mjera u zemljama članicama, je nakon višestrukih upozorenja hrvatskoj vladi na kraju odredio hrvatskoj vladi akcijski plan za donošenje mjera za suzbijanje pranja novca. Od ožujka do danas hrvatska vlada te mjere nije provela, niti je primijenila akcijski plan Manival odbora. Vi ste napisali knjigu Bankarska mafija koja je izišla prije nešto više od godinu dana, ili tako. Međutim, nekako je to ostalo prešućeno ovdje kod nas. Da, pazite, nažalost, možda dakle, bi netko rekao... Dakle, u knjizi pišete o svemu ovome što ste večeras iznijeli. U knjizi vrlo detaljno, dakle, u knjizi sam objavio i brojeve tajnih računa, iznose, šifre računa, pojedine transakcije. Dakle, vrlo detaljno iznosim sve ovo što sam danas govorio, uključujući neke od ovih dokumenata. Međutim, očito da su, nažalost, većina hrvatskih medija je presnažno marketinški vezana za one o kojima ja pišem, u ovom slučaju za Hypo banku i za neke druge banke. Ali pisalo se ovoga ljeta o aferi Hypo u pojedinim medijima? Da, znate, nakon što je o aferi Hypo ovisila hrvatska vlada, nakon što je aferu Hypo ponovno potencirala Europska unija i nakon što je o aferi Hypo u parlamentu progovorila zastupnica Ingrid Antičević-Marinović. I afera je završila na kraju ispitivanjem ministra Šimonovića i glavnog državnog odvjetnika Bajića pred Nacionalnim antikorupcijskim vijećem. Međutim, i to je stalo. Ja sam tada bio pozvan od članova Nacionalnog antikorupcijskog vijeća dostaviti svu dokumentaciju kojom raspolažem. Obzirom da me nije bilo u Zagrebu, moj odvjetnik je svu dokumentaciju dostavio Nacionalnom antikorupcijskom vijeću i izrazili smo našu nadu da će to vijeće istražiti aferu Hypo, da će saslušati ljude koji imaju svoja saznanja o aferi Hypo. Međutim, od tada ja nisam primio nikakav poziv. Znam da je treba biti pošten, pa znam da su gospođa Antičević-Marinović i gospodin Jovanović da su inzistirali da im vlada dostavi određenu dokumentaciju i očitovanja o pojedinim detaljima afere Hypo. Dobro, uglavnom, mislite li da će se to pomaknuti s mrtve točke, da ćete i vi biti pozvani, ne znam, još nešto? Pa evo, vidjet ćemo. Ja i ovom prilikom pozivam Nacionalno antikorupcijsko vijeće da me pozove da vrlo detaljno
ovu dokumentaciju predstavim članovima Nacionalnog antikorupcijskog vijeća i da se ta istraga konačno makne s mrtve točke. Državno odvjetništvo očito za to nema snage. Imamo još nekoga na liniji. Dobar večer i vama. Halo, dobro večer. Dobar večer, izvolite. Pa poštivam ja vaš razgovor i sve, ali gospodin Margetić bi mogao javno reći, kada je mu se skupljalo 10.000 eura za otkup, general Glasnović je to skupljao, Ivić Pašalić mu je dao 500 eura i ja 1.800, pa bi bilo pošteno Margetiću da ne lažete narod i da kažete kako mu je Pašalić dao novce, sram vas bilo. Hvala vam, lijepa na komentaru. Možda kratak odgovor moju, to se često pojavljivalo, ko je platio moju kaznu u Hagu. Moju kaznu u Hagu su platili moji prijatelji, dakle, koji su anonimni u hrvatskoj javnosti i neka takvima ostanu, ja im i ovom prilikom zahvaljujem. I preko pola moje kazne je platio moj prijatelj Karlo Starčević iz Pazarišta kraj Gospića. Dakle, čovjek koji sa ovim ljudima koje ovaj gospodin spomenuo nema ama baš nikakve veze. Vas je Haško tužiteljstvo optužilo jer ste objavili tajne haške transkripte, ili tako? Biste li to ponovili? Uvijek. Ja sam novinar. Novinarski posao nije prikrivanje i skrivanje informacija, tajenje informacija, nego objava informacija. Dakle, nije se radilo, shvatite, nije se radilo, oni su, dakle, svi su tada vikali Margetić je protiv Haškog tribunala. Ne, ne, ja čak sam... Ne znate li vi Haški tribunal? Ja sam i sad, prije tjedan dana, Haškom tribunalu ponudio određenu dokumentaciju vezanu za neke slučajeve koja može pomoći u rašišavanju nekih... Dobro, priznajete li Haški tribunal? Haški tribunal je dio hrvatskog pravnog sustava, dakle, nemamo mi šta ne priznavat, ne priznavat, naravno da... Pišete dosta uvredljivo o Haškom tribunalu, kada ste bili tamo, obratili ste se sa časni sude. To je dokaz, dakle, da sam ja taj tribunal priznao. Sama činjenica da sam se ja pojavio na tribunalu je činjenica da sam ja taj tribunal priznao. I da sam odslužio kaznu, saslušao presudu i... Ono što sam vas htjela pitati, jeste li se i u kojim situacijama našli u nekakvom raskoraku između prava javnosti na informaciju, između nekakve profesionalne etike, između poštivanja zakona, jer ovo očito nije bilo poštivanje zakona, objava ovih tajnih transkripta? Često smo, dakle, ja vjerujem da smo mi često kao novinari u situaciji da smo u raskoraku sa zakonom. A kada bismo poštivali zakon koji u ovom slučaju štiti organizirani kriminal, onda ja danas ne bi mogao ovdje govoriti s vama o ovoj dokumentaciji, niti je pokazivati, jer je dosije HIPO proglašen od strane Vlade Republike Hrvatske državnom tajnom. Dakle, ovo je strogo povjerljiva dokumentacija. Ja bi po našim zakonima mogao za nju odgovarati. Međutim, kao u masu slučajeva, u masu priča koje sam ja objavio, istraživanja koje sam objavio, radilo se o dokumentaciji koja je klasificirana kao državna tajna, kao strogo povjerljivo. Ali da li, mi u tom trenutku trebamo procijeniti da li netko pod krinkom državne tajne, pod krinkom pečata strogo povjerljivo, prikriva korupciju, organizirani kriminal, privatizacijsku pretvorbenu pljačku i tako se, time se trebamo voditi. I ne trebamo uvijek razmišljati ako je na ovom papiru negdje pečat strogo povjerljivo, tada mi to nećemo objaviti ili ćemo, ne daj Bože, trgovati tom dokumentacijom. Vi ste bili član HDZ-a. 1997. ste izbačeni, ili tako? 2. srpnja 1997. sam izbačen. Tko vas je izbačio, zašto? Izbacila me grupa ljudi upravo oko Pašalića, dakle, glavni čovjek koji je vodio moje izbacivanje iz stranke je bio Ivić Pašalić. Zbog čega? Jer sam tražio od predsjednika Franje Tuđmana da se istraže korupcijske afere u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ali, malo ću vas prekinuti, samo da čujemo pitanje pa ćemo nastaviti. Izvolite, dobro večer. Dobar večer. Poštovanje. Pozdravljam voditeljicu kao i gospodina vašeg gosta. Ali bi mu preporučio, nek te papire negdje dobro spremi, jer ova gamat vas je u stanju likvidirati. Dobro, hvala vam lijepo. Molila bih vas samo, poštovani gledatelji, da malo pripazite na rječnika da nazovete. Hvala vam lijepa.
da se vratimo, dakle, izbacivanju iz HDZ-a. Dakle, moje izbacivanje je vodio upravo taj famozni Ivić Pašalić, jer sam ja predstavljao jednu, tada već, nažalost, malu grupu ljudi koja je unutar HDZ-a tražila od predsjednika Tuđmana da se obračunamo sa korupcijom i organiziranim kriminalom u redovima HDZ-a. Čekajte, vi ste nakon izbacivanja HDZ-a počeli pisati pokojnom predsjedniku Tuđmanu otvorena pisma o nekim kriminalnim radnjama. Da, ja sam do tada, naravno, poštivao sustav u kojem sam bio i vjerovao, pazite... I nakon izbacivanja ste počeli pisati? 2. srpnja 1997. Dakle, to je gotovo paralelno, još nije meni napisano rješenje o isključenju. Međutim, ja sam znao što će se dogoditi i ja sam tada objavio prvo otvoreno pismo predsjedniku Tuđmanu. Slušate korumpirane savjetnike i ministre. Što ste već govorili predsjedniku Tuđmanu o tome, a sad kažete da ste tek kasno govorili. Jer mi smo tražili od travnja, govorili javno. Dakle, govorio javno. Ja sam 30. travnja 1996. godine smo napisali prvi veliki dokument Franji Tuđmanu u kojem smo tražili istragu o korupciji i organiziranom kriminalu vlade u vladi i u HDZ-u. Kako ste se znanja tada imali? Stravična. Dakle, radilo se o 40 milijuna njemačkih maraka koje je tada uzeo bio tadašnji premijer, tada bivši premijer Nikica Valentić. Radilo se o... I za to ste također imali dokaze ili ih još uvijek imate? Naravno. Naravno, i ja sam tada, su oni mene svi kolektivno tužili za klevetu i izgubili taj postupak. Dakle, mi se možemo uvijek u svakom trenutku naći na sudu. A što s tom dokumentacijom? Tu dokumentaciju, nažalost, Državno odvjetništvo nikada nije od mene niti zatražilo. Dakle, pazite, od srpnja 97. do danas mene Državno odvjetništvo nikad nije zatražilo tu dokumentaciju kojom sam tada raspolagao. Radilo se i o švercu droge preko Ministarstva obrane, švercu oružja, švercu nuklearnih materijala. Niko nije procesuiran za te stvari. Kako vam mogu sada vjerovati ako nitko za te stvari nije procesuiran? Pa to je problem države, to je stvar kredibiliteta države, ne stvar kredibiliteta mene. Jer da sam ja lagao, bio bih osuđen za klevetu. Što mi je predsjednik Tuđman rekao na to, na vaša otvorena pisma? Predsjednik Tuđman je u travnju 1996. godine prihvatio ideju istrage o tome i prihvatio ideju da se procesuira pa makar i najviše državne dužnosnike. Barem je tako rekao nama, našoj grupi kad smo bili na sastanku s njim. Međutim, nakon toga sam ja vidio određeno distanciranje, primijetio sam da se zapravo kreće đonom na nas, a ne na one koje smo mi otkrili i zapravo tražili njihovo procesuiranje, i sve je kulminiralo mojim isključenjem iz HDZ-a 1997. godine. Jeste li ikada kasnije razmišljali opet se priključiti nekoj stranci, ako da kojoj? Pa ne, sada više i nemam namjeru se priključiti bilo kojoj stranci, dakle sve što ja sada... Čime se danas bavite? Pisanjem, dakle, istraživanjem, pisanjem, objavljivanjem knjiga. Jer vi ste bili glavni urednik Hrvatskog slova do... koje je 2004. Smijenjeni ste sve dužnosti, zato vas pitan gdje sada pišete. Trenutno sam glavni urednik i pišem na portalu necenzurirano.com, dakle na kojem surađuje i piše jedna grupa ljudi, ne samo iz Hrvatske. I portal je, evo, čuli smo gledateljicu koja je redoviti čitatelj portala. Portal je relativno dobro čitan i u Hrvatskoj i u zemljama regije, u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji. Ko vas je smijenio s mjesta glavnog urednika Hrvatskog slova? Ivo Sanader, tu nema puno tajni. Znate, neposredno pred moju smjenu u Hrvatskom slovu, u tom trenutku je paralelno išao i postupak privatizacije Slobodne Dalmacije. EPH je bio jedan od glavnih kupaca Slobodne Dalmacije. I u tom trenutku smo mi pisali protiv te privatizacije, objašnjavajući što bi se moglo dogoditi ako EPH uspije okrupniti svoj medijski prostor, dakle da se radi stvarno o jednom zatvaranju, a ne otvaranju hrvatskog medijskog prostora. Tada su nas napali i mnogi kolege u Slobodnoj Dalmaciji koji su nedavno napali i Ninu Pavića. Međutim, tada je mene nazvao Ivo Sanader i rekao: ajde, možeš li napraviti uslugu nama i ne pisati 6 mjeseci o privatizaciji Slobodne Dalmacije? I ja sam rekao da je pogriješio, da je nazvao Hrvatsko slovo, a ne glasnik HDZ-a, i poklopio sam slušalicu. Međutim, kako sam bio ljut da premijer može nazvati glavnog urednika i reći: evo, čuj, daj mi to sredi,
Ja sam nazvao tada kolegu Ugrina koji je bio predsjednik nezavisnog sindikata novinara Slobodne Dalmacije. Nisam mu ispričao ovu priču tada jer bi to bilo neumjesno, radilo se o privatnom razgovoru, ali sam mu ponudio da idemo sa jednim velikim intervjuom da on kao sindikalni čelnik novinara u Slobodnoj Dalmaciji objasni zašto Slobodnu ne bi trebalo privatizirati na takav divlji način. I mi smo nastavili s tom temom. To je bio moj prvi veliki sukob s Ivom Sanaderom. Drugi veliki sukob s Ivom Sanaderom je bio naš feljton, doslovno feljton, 7 naslovnica posvećenih naftnoj mafiji, švercu nafte na Balkanu, naftnom organiziranom kriminalu i vezama naftnog podzemlja sa vlastima u Hrvatskoj i nekim drugim zemljama na Balkanu. Tu me više niko nije nazvao. U jednom trenutku je samo u jednom tjedniku u Zagrebu osvanuo intervju Stjepana Mesića u kojem je rekao smijenite Margetića ili prestanite financirati Hrvatsko slovo. Ja... Kad ste spomenuli predsjednika Mesića, kažete da krajem prosinca 2004. godine vas je otela paraobavještajna skupina Ureda predsjednika Republike. Pazite, mene su dakle odveli ljudi sa značkama Ministarstva unutarnjih poslova. Ja znam, bio sam dovoljno puta privođen, dovoljno puta su me ljudi sa takvim značkama privodili da znam što je originalna značka našeg MUP-a. Sadržaj razgovora, dakle ja sam držan u petak navečer, to je bio prosinac 2004. godine, ja sam u petak odveden ispred mog stana u Bauerovoj ulici u Zagrebu i u nedjelju negdje u rane jutarnje sate, ako se dobro sjećam, 5-6 izjutra sam pušten na slobodu u zagrebačkom naselju Lučko, izbačen iz auta jednostavno i bačeni moji mobiteli. Sadržaj onoga što su mene ti ljudi ispitivali je jasno dao signal od kuda dolazi nalog za moje uhićenje. Imate jako puno tekstova napisanih u kojima ružno govorite o predsjedniku Mesiću. Ili imate neki osobni problem s njim ili? Ne, ja s predsjednikom Mesićem nemam nikakav osobni problem. Uvjetno rečeno ružno pišem o njemu. Ja ne mogu dakle, što ja mogu ako je neko umiješan u određene aktivnosti o kojima ja pišem. Dakle, mi jesmo u tom trenutku kada smo pisali o naftnoj mafiji, o naftnom organiziranom kriminalu, mi jesmo u tim tekstovima spominjali i Stjepana Mesića naprosto zato što se on spominjao i u određenim dokumentima. Dobro, pisali ste da su ga financirali islamski ekstremisti i ne znam da ne nabrajam. Dalje pa sam pa čisto tu, zato pazite, htjela... tu, što se tiče islamskih ekstremista, tu nažalost Mesića inkriminiraju dokumenti. Opet, ajmo se držati kao istraživački novinar, ja se držim dokumenta. Ako postoje potvrde, da je Stjepan Mesić bio povezan sa radikalnim islamističkim skupinama u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, da ih je štitio, da je omogućavao njihovo naoružavanje, šverc oružja za njih. I znači, vi imate sve te potvrde, ne govorite na pamet, apsolutno, imam sve dokumente. A gdje su ti dokumenti? Na sigurno. Dio je i objavljen, dakle dio je, naravno, znaju, vani znaju i ja vam moram priznati da u međunarodnoj, onom što se zove danas međunarodnom antiterorističkom zajednicom, se zgražaju nad činjenicom da je 90-ih godina kompletan sigurnosni sustav Hrvatske i vrh, politički vrh Hrvatske, a tada je u tom vrhu bio i predsjednik Mesić, da je bio povezan s međunarodnim terorizmom. Ali naprosto, znate, jedno je možda danas želja predsjednika Mesića da to prikrije, a drugo su dokumenti. Dokumente je teško demantirati. Apsolutno. Vi ste se vratili prije neka 2 tjedna iz Izraela. Bili ste tamo na poziv izraelske vlade na jednom stručnom skupu? Da, radi se o svjetskom antiterorističkom samitu, dakle o susretu, godišnjem susretu antiterorističkih stručnjaka i ljudi koji se bave... Kako to da ste pozvani tamo kao stručnjak? Svijet vas zove ovdje? Da, to je valjda nitko nije prorok u svojoj zemlji, ali ja sam objavio nekoliko stručnih radova iz... antiterorističkih stručnjaka i ljudi koji se bave... Kako to da ste pozvani tamo kao stručnjak? Svijet vas zove ovdje? Da, to je valjda nitko nije prorok u svojoj zemlji, ali ja sam objavio nekoliko stručnih radova iz područja antiterorizma, borbe protiv terorizma, pogotovo izvan Hrvatske. Objavio sam jednu knjigu Islamistički terorizam na jugu Europe. Na toj knjizi je u međuvremenu diplomiralo nekoliko generacija policajaca i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji.
U Sloveniji je ta knjiga na službenom portalu jedne od njihovih policijskih škola. Ja gotovo svaki mjesec odlazim negdje u inozemstvo držati razna predavanja o borbi protiv terorizma i terorističkim grupama na Balkanu, posebno u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Crnoj Gori, Srbiji i na Kosovu. Tako da sam kao takav valjda prepoznat na Međunarodnom antiterorističkom institutu u Izraelu i oni su me pozvali da tamo održim, da budem gost i da održim predavanje. Još samo nekoliko minuta je do kraja emisije, da se vratimo na temu s kojom smo počeli, da vidimo kako ste, poštovani gledatelji, odgovorili na referendumsko pitanje. Dakle, mislite li da će afera Hipo završiti na sudu? Molim režiju da nam pokaže rezultate. Da, 22,2%, ne 77,8%. Dakle, nisu naši gledatelji preoptimistični. Još jedna stvar u vezi s ovime, danas je u središte Bajerište Landesbank u Minhenu upalo 200 specijalaca. Razlog su bila sumnjiva kupovina čega? Točno. Dakle, danas je njemačka specijalna policija opkolila sjedište Bajerište Landesbank u Minhenu. I oni su izuzeli određenu dokumentaciju, koliko mi je poznato. Ne znamo za sada da li je tko od čelnika BLB banke u Minhenu uhićen, da li se nalazi kao zadržan u policiji. Međutim, razlog policijske istrage i razlog ove policijske intervencije, upali su i prostorije BLB banke u Beču i Luksemburgu, koliko mi je poznato. Razlog akcije je sumnjiva kupovina i upitna zakonitost kupovine Hypo grupe od strane BLB banke. Ta istraga koja je danas krenula u Njemačkoj očito punim plućima sasvim sigurno će dovesti do Hrvatske, jer većina operacija pranja novca u Hypo banci Zagreb i Slavonskoj banci Osijek je išla preko tajnih računa u BLB banci Minhen. Dobro, vidjet ćemo kako će se to odraziti na Hrvatsku i na ova događanja o kojima smo večeras pričali. Na kraju vas nazivaju i fašistom, i rasistom, i mahnitim, i ekstremnim desničarom, i radikalom. Što ste vi od svega toga? Ništa. Ja često volim reći, ja sam novinar i povremeno pjesnik. Dakle, ja, pazite, ja sam član ekspertnog tima Jugoistočne Europe za borbu protiv terorizma i organiziranog kriminala. Kao jedini član iz Hrvatske, ja sam član direktorata toga tima sa mojim kolegom iz Srbije, doktorom Darkom Trifunovićem sa Fakulteta bezbednosti u Beogradu i sa mojim kolegom Dževadom Galijaševićem, poznatim antiterorističkim stručnjakom iz Bosne i Hercegovine. Ovih dana, evo, baš se spremam držati predavanja o organiziranom kriminalu na Balkanu na Fakultetu bezbednosti u Beogradu. Redoviti sam gost na raznim konferencijama u Banja Luci. Dakle, praktički u zemljama regije nema gdje nisam rado viđen gost. I ovakve kvalifikacije koje neki pokušavaju, znate, još uvijek, vide da im ne ide, međutim i dalje pokušavaju progurati takve kvalifikacije. Zato vas pitam. Samo služe onako za dnevno diskreditiranje po nečim potrebama. Čiji ste vi igrač? Sam svoj. Zato sam osnovao portal necenzurirano.com da bi mogao neovisno funkcionirati kao istraživački novinar i raditi bez ičijih pritisaka. Dakle, da ja odlučujem jedini o temama koje ćemo obrađivati i o temama koje ćemo objavljivati. Dakle, da ne može niko drugi, kao što je to bilo, nažalost, kao što je to slučaj u mnogim redakcijama u kojima danas naši kolege rade. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama. Vama, poštovani gledatelji, također hvala što ste bili s nama. Vidimo se za tjedan dana. Lijepo.